to već znate upoznati sa svim, znači sa rješavanjima u proteklom periodu do ovoga neuspjeha što smo stvarili u Europi. Objektivno nismo gdje smo svi potreseni kako mi u klubu, kako igrači, kako cijeli grad. To je jedan neuspjeh koji moramo ostaviti za sebe. Trener je znači Slaven Musa, kao što znate, podnio ostavku te utakmice, to je usvojeno. Novi šef stručnog stožera je gospodin Ralf Karačić, novi stari. Znači, bilo je tu raznih opcija, raznih nuđenja od trenera iz Hrvatske, trenera iz Bosne i Hercegovine, što trenera iz Europe praktično. Znači, klub se odlučio za ovu opciju, poznavajući rad gospodina Branka Karačića, njegove metode rada, i ne sumnjamo da će naš novi trener ostvariti zacrtani cilj u ovoj sezoni. To je naravno sami vrh Premier lige BiH. Sad naravno to zavisi o mnogo čemu, i od sreće i načinu rada i šta ja znam, puno faktora. Međutim, mi odustajemo od borbe za sam vrh, zato ćemo raditi, spremati se, boriti se. Prvo ćemo i doći na skup, tamo gdje nam je mjesto, i još jednom želim našem novom šefu puno sreće u radu, njegovim suradnicima, igračima, da što brže nama svima prebolimo ovo ispadanje iz Europe i da se okrenemo, da zatvorimo tu stranicu, da se okrenemo na ovoj sezoni i novoj sezoni. Što reći o ovoj nastaloj situaciji, ja jednostavno sam imao drugačiji način razmišljanja i djelovanja ovoga ljeta. Pripremio sam se na jedan kvalitetan godišnji odmor sa suprugom. Isplanirao sam 5 dana u Šibeniku biti, 5 dana u Splitu i ostaviti se još jedan kraći odmor, i nakon dužeg vremena i jednog kvalitetnog odmora da bi spremno menedžer na neki način prigodu dobio, kao što mi svi treneri očekujemo nakon jednog izvjesnog vremena. Pa sigurno, ja bih rekao, ne moram pričati, jel, vi znate što meni znaš, široko gdje podatke su moji porijeklom. Jednostavno, da skratimo, neću reći priču, Široki me je trebao, Široki me je zvao i Branko Karačić je došao u Široki. Kako je preuzeti momčar, jer to nije prvi put, jer u karijeri poslije jednog ovakvog, ajmo kazati Šuka? Pa sigurno da poznam većinu igrača, jer sam trenirao u Širokom Brijegu 2-3 godina, nešto u Zrinskom, a poznato je da sam u zadnjih 5 godina veliki broj vremena proveo u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Sigurno da to postoji nekoć, sigurno jedan kvalitet, što se tiče nekih detalja, vrlo kvalitetnih tehničkih igrača. Međutim, isto tako, što prestoji tek razgovor sa gospodinom sportskim direktorom Dragoljubom Šivićem i čelnicima kluba, da sigurno postoji još mogućnost nadogradnje. Međutim, moj prvi zadatak, što prije iz te, kao što se naglasi, šok situacije, vratiti u jedan normalan period. A normalan period, sve se mijenja nakon što pobjediš sljedeću prvenstvenu utakmicu. A ja znam da je uvijek među sljedeća najbitnija. Što je bilo, bilo je iza nas, mi moramo tražiti, i vjerujem i ne bojim se da će Široki doći na ono što svi želimo. Znači, nije moje da sada govorim, i to znate bolje od mene, no? U zadnje 2 godine nogomet i klub Široki nije na neki način u baš bajnoj poziciji. Ne možemo se lagati, ne možemo pobjeći te istine, ja? Gdje je Lani bio na neki način na dohvat prvoga mjesta, na kraju ostao bez Europe. Ove godine, nažalost, ispao grad, jer ovdje mislim, ja govorio da je Široki vrijed prošao bi i kada, da je moj bivši kolega još uvijek na klupi, ali to je ovdje takav nogomet.
da ne moram se vraćati na svoje situacije i šta ja znam. Međutim, ja vjerujem jednostavno, mislim da sam ono rekao, široki mi treba, Ranko Karadžić nije mogao reći ne široko. U složenoj situaciji, ja ne bježim da je to složeno, vi znate bolje od mene, međutim, ja sam i čovjek, a i trener koji se ne boji izazova. Znači, prihvaćao sam već možda još teže situacije, vratio se na najzadnju sezonu u Vitezu, jedan, tako reći, manji, pod navodnicima, klub od nogometnog kluba Širokog Brijega, pa smo napravili, zahvaljujući ne samo Branku Karačiću, ne samo igračima, nego izvanrednim ljudima u nogometnom klubu Vitez na čelu sa gospodinom Vlatkom Kapadom, Slavenom Garićem, mojim suradnicima. I jednostavno, ja sam čovjek koji prihvaća izazove, ne boji se, neću već, trenutne nekvalitetne situacije. I ja vjerujem zajedno sa svojim suradnicima koji će biti djelovati sa mnom, uz stalnu prisutnost sportskog direktora gospodina Šijelića i čelnicima kluba, da ćemo doći do onoga, pa ako bude na neki način jedan dodatak sreće u životu, možemo i doneti sebi i svim ljudima koji na nogometu kluba Širokog Brijega i ugodno iznenađenje. Znači, znate na što to mislim, znači, apsolutno, mi ne možemo reći u ovoj situaciji, u trenutnoj situaciji, ali opet govorim, tu jedna utakmica sve mijenja sliku na bolje, na kvalitetnije, ali ono, Zrinski je konstanta, Sarajevo želi, međutim, Širok je uvijek bio prisutan i ne možemo pobjeći, ne možemo ne reći ono što ja govorim i što ja vjerujem da i vi, da nakon dugo vremena Širok i Vrijed djeluje, kako kažem, nekvalitetom koji posjeduje, nekvalitetom koji je prezentirao. Međutim, jednom pozitivnom agresivnošću i drskošću do jedne normalne situacije, kao što neki klubovi su u ovome trenutku ispred nogometnog kluba Širokog Brijega. I mislim da je to moj prvi zadatak, zajedno sa čelnicima kluba, da vratimo taj jedan element bitan da bi došli do onoga iskoraka. A ja sam rekao, pa sve osim izlaska u Europu je neuspjeh. Ali bilo bi lijepo, znači gdje niko na nas ne računa, da iznenadimo mnoge da dođemo nakon dugo godina do jednog trofeja. To je težak, trnovit put, znamo i zbog sustava takmičenja i svega, ali ja vjerujem u svako poštovanje i Zrinsku, i Sarajeva, i želje, slobode i radnika, da moraju da čuvati na nas. Da ću ja sve pokušati, a na kraju vjerujem jednu ozbiljnost čelnika nogometnog kluba Širokog Brijega, moje suradnike, poznajući kvalitete tih igrača i mogućnost nadogradnje, što će gospodin Šilić najbolje o tome govoriti, da bi mogli doći nakon dugo vremena na jednog tog tipa. Ostaje li stručni stožer ostatak ovaj isti, će biti zamijenjen? Ista ekipa ostaje, što se tiče stručnog stožera, ne mogu imati razloga nekog za... Točno. Za neke kvali. Nama koji pratimo Široki Brijeg, Ivan Crnov je ostao i niko. Praktički, on je baš otkrićen bio u Zrinjsku, vi ste od njega stvorili igrača, ali kad je došao u Široki, došao je na veliko razvojno, ali ruku na srce još Široko mi je pokazao nizu onih igara kako je pokazio pod vašim uzim Zrinjskom. Pa evo, odradili ste prvi trening, sigurno poznajete Ivana, vrlo dobro njegove mogućnosti. Možete li vi pronaći tu kočnicu koja se realno dogodila s Ivana? Sigurno, meni je drago da je gospodin Šilić bio danas u slučionicu, nakon što nas je direktor kluba, gospodin Josip Belanda, uputio. Znači, gospodin Šilić je bio u kompletnom razgovoru. Znači, moj zadatak, vratiti Ivana Crnova na onaj nivo koji je on meni prezentirao u Zrinjsku.
ali nemojmo sve slabe, slabe stvari, ne pravdajući ne Bože njega, gospodin Šinić je bio prisutan, ali to apsolutno moj zadatak. Apsolutno moj zadatak. Ja, kao što sam rekao, onu dozu pozitivne drskosti i agresivnošću, ja sam vidio da to ekipa nedostaje. Znači, a ne to samo od mog dolaska sada, nego u zadnje dvije godine ja sam taj detalj. Da li je to točno ili ne, to će vrijeme pokazati. Ali smatram da su pre fina, pre nježna, pre mekana ekipa. Osim nekih iskakanja, kad je posebnog, neću reći, utakmica nekog posebnog naboja, kao recimo Partizincu, onda možeš nešto reći i neku glupost i veću bezobraznost, glupost napraviti i još veću pogrešku sebi i glugu doneseš. Ali opet vam kažem, znači, moj zadatak ne samo njega, nego mnoge stvari. Da, gospodin Šilić, ne mogu da će pričati sada, kao što sam pričao, pola sata u slačionici. Znači, pravila igre se moraju znati od prvog trenutka. Zašto sam ja tu? Znači, meni su igrači svi isti. Normalno da ja poštujem više i cijenim igrača koji ima jednu karijeru od 10-12 godina. A veći zadatak daje mladome. Ali, jednu odgovornost, jednu preuzet obavezu. Ja tražim od igrača koji tu ima dugu karijeru. A nema, ne mogu ja tu od... Ko su najmlađi? Menalo, Lončar, Dino Dići. Znači, kada nešto ne valja, sad ću ja reći, samo su oni problem. Ne, problem je onaj koji ima karizmu, koji misli da je neprikosnoven. On je odgovoran. Ja sam sadašnjem sportskom direktoru bio trener. Ne može potvrditi ili demantirati. Mislim da sam rekao sve ono što sam se rukovodio i kad sam gospodinu Širiću bio trener. Znači ja sam nisam ni mijenjao ništa, moja su pravila takva. Mene drže rezultati. Ja ću samo na osnovu toga ići tim ciljem. Nekad ni rezultat nije mjerilo ćeš ostati. Jel' tako? Da se ne vraćam, da? Ovo ono, da? Ali normalno, sve to vrijeme liječi svoje ono, ali meni jedini put taj. Tek ste došli ovdje, ali poznajte ti put prije, mi ste došli robno dosta, evo nekih igrača, nekih određenih mjesecima tipa napadača, ste planirali da neke igrače još dovoljte? Vrlo sigurno da postoji mogućnost i odlazak, ali i dolazak. To sigurno, Širić će više i može kvalitetnije što će dati odgovor, ali sigurno da ne bježimo od toga da želimo nadogradnju kao što sam najavio. Evo, ništa, samo ću dodati na ovaj prilazni rok do kraja 7. mjeseca, znači opcije su otvorene da čak neko i napusti, ali neko i da dođe. Znači sad nećemo tu popunjavati broj, nismo u tom smjeru razmišljali samo čisto da imamo nešto kvalitetno, to ćemo ja i šef razgovarati odmah i za ovog game i za preskonferencije. Znači se to vrlo brzo ukoliko bude nekih dolazaka, međutim postoji i dalje opcija da se možda i uđe s ovim kadrom, ali da se nešto nadogradi možda i poslije tog prilaznog roka. Znači, ne bih rekao da s ovim ulazimo, i sada vam garantiram doći još 3 igrača ili 5 igrača. Znači, postoje opcije, mi ćemo sada razgovarati na nekim određenim pozicijama, neću sad spominjao koje su to, uglavnom opcije su sve otvorene, prelazni rok još traje, mi možemo dovesti igrače poslije prelaznog roka koji ima slobodne papire, tako da, evo, znači, kroz par dana neke konkretnije stvari u vezi igračke krize.